Kako je u Hrvatskoj već više stotina tisuća ljudi preboljelo COVID, tako se i otvara potreba za ovakvim ambulantama, dakle post-COVID ambulantama, ambulantama koje će multidisciplinarno skrbiti o svim pacijentima koje osjećaju dugotrajne posljedice COVID infekcije. Pravi učinak ove pandemije moći ćemo sagledati tek na kraju, ali sve je izvjesnije da ćemo uz akutno bolesne i nažalost teško oboljele i one koji podlegnu bolesti vidjeti i ljude koji još mjesecima, a možda i duže, imaju simptome koji se mogu povezati sa post-COVID sindromom.